što bi... Dakle, ja ne mogu tumačiti ono o čemu predsjednik govori, to trebate pitati njega, Sinišu Hajdaša Dončića, Grbina i ostale koji su u njegovom krugu. Ja znam kako MOST vidi Hrvatsku. I jučer sam jasno poručio, ako govorimo o pravdi koja dolazi, ona može poteći samo iz čistih izvora, iz kompromitiranih izvora koji su nam nanijeli, ako govorimo o SDP-u, Bajića i Cvitana, ili izvora iz HDZ-a koji su nam nanijeli Turudića, Zlatu, Hrvoj, Šipek, ja tu ne očekujem pravdu. Imamo ova dva brda s koji trešti taština, ali imamo i treći brežuljak, ako već nije brdo, gdje već 10 godina gori jedna baklja slobode, istine i pravde, i iz tog brežuljka će poteći izvori, potoci pravde, istine koji će ovu močvaru konačno posušiti. Tako da ja očekujem da hrvatski građani to prepoznaju. Imali su priliku jedni i drugi. Mi smo pokazali ulaskom u vlast, a onda izlaskom iz vlasti, da od borbe protiv korupcije nećemo odustati, ali ne samo to, čuvat ćemo i hrvatski identitet, čuvat ćemo hrvatske obitelji, čuvat ćemo Hrvatsku, ne damo je nikome, ni ovoj suludoj ljevici koja negira sve te hrvatske vrijednosti, a i ovim grabežljivcima iz HDZ-a, dakle, kojima je domoljublje samo krinka za lopovluk.